Dobar dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jedno izdanje Dnevnog divana. Pogledajte što smo vam pripremili za danas. Kulturno-umjetničko društvo Šumari organiziralo je ove subote tradicionalni pokladni koncert pod nazivom Jeseni su milo janje moje u gradskom kazalištu Joza Ivakić u Vinkovcima. Razgovarat ćemo o dojmovima s održanog koncerta i radu društva posvećenom skupljanju i umjetničkom obrađivanju koreografija i skladbi prikupljenih u šarolikom bogatstvu folklorne tradicije i baštine. 53. Šokačko sjelo polako se bliži svome kraju. Nakon brojnih priredbi u kojima su uživali ne samo županjci nego i njihovi gosti, večeras je na redu jedna od onih večeri u kojoj će tambura biti kraljica večeri. Večer uz tamburu pokrenuli su članovi kulturno-umjetničke udruge Kristal Sladorana. U nedjelju je ulicama grada Vinkovaca prošla vesela i razigrana pokladna povorka koju su činili vinkovački vrtići i osnovne škole, mažoretkinje i oni nešto malo stariji, a sve je predvodila privremena gradonačelnica Ankica, Božica Fortuna i Vrtsko, maskota vinkovačkog karnevala. Svečano je vinkovački karneval otvorio na pozornici u pješačkoj zoni grada vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić, a pobjedu za najbolju maskiranu skupinu odnio je dječji vrtić Medenjak s temom Baltazar. Za početak pogledajmo pregled dnevnih aktualnosti. Predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković sastao se u nedjelju s kriznim stožerom Ministarstva zdravstva koji ga je informirao o poduzetim mjerama i planovima za prevenciju širenja koronavirusa. Radi zaštite sigurnosti i zdravlja hrvatskih građana izvijestili su iz Vlade. Na sastanku premijera Plenkovića s ekspertnom skupinom kriznog stožera ministarstva razgovaralo se i o trenutnoj situaciji glede širenja virusa u susjednoj Italiji, navode iz Vlade. Ministar zdravstva Viri Beroš potvrdio je da je dvoje pacijenata koji su zapremljeni na riječki KBC nisu zaraženi koronavirusom. Riječ je o jednom talijanskom državljaninu Tereni iz Rovinja koja je boravila u Padovi. Potrebni uzorci iz riječkog KBC-a bili su naime poslani na analizu u kliniku za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević u Zagrebu kako bi se utvrdilo o kakvoj infekciji riječ. Dobiveni nalazi to dvoje pacijenata bili su negativni na koronavirus. Iz Ministarstva zdravstva također su izvijestili da je oboje pacijenata u dobrom općem stanju. Stručne službe Ministarstva unutarnjih poslova i Hrvatskog autokluba još uvijek traže zajedničko stajalište o tome tko će u budućnosti preuzeti posao izdavanja vozačkih dozvola. Lanjskog je prosinca u MUP-u pristigla inicijativa ove udruge građana s javnim ovlastima o razmatranju mogućnosti da HAK izdaje vozačke dozvole. Nakon što se isprva činilo da HAK taj posao želi u cijelosti preuzeti, na nekoliko održanih sastanaka u MUP-u iskristaliziralo se u kojem bi smjeru postupak izdavanja vozačkih dozvola mogao krenuti. Dogovorili se dvije strane, Hrvatski autoklub preuzet će poslove izdavanja prve vozačke dozvole vozačima koji polože vozački ispit za moped i motokultivator, motocikl i osobna vozila, odnosno za AM, A1, A2, A i B kategorije. Ostali poslovi vezani za vozačke dozvole, kao što su izdavanje vozačkih dozvola za preostale kategorije vozila, nadomještanje izgubljenih i ukradenih vozačkih dozvola, obnavljanje vozačkih dozvola kojima je istekao rok valjanosti, kao i zamjena vozačkih dozvola izdanih u drugim državama za hrvatske vozačke dozvole bili bi i dalje u nadležnosti MUP-a. Županija Vukovarsko-srijemska nadležna je za 53 lovišta na području županije. S obzirom da 31. ožujka lovištima ističe ugovor o zakupu, njih čak 33 potpisat će ugovor o produljenju zakupa lovišta na idućih 10 godina. Tako je u Starim Jankovcima potpisan ugovor o produžetku zakupa zajedničkih lovišta na idućih 10 godina između Vukovarsko-srijemske županije i lovačkih udruga s područja općine Stari Jankovci i grada Vinkovaca, odnosno lovačke udruge Jelen Mirkovci. Mi smo jedina županija gdje će naši lovci 30 godina loviti kunu po hektaru. Zašto je ovdje bio rat težak? Donedavno smo imali minska polja pa smo imali poplav i to ima svoje zaštite. Posebno me veseli i to što sad žele svi u ovim gospodarskim osnovama unijeti i jelena kao divljac s kojom će gospodariti. Želim reći posebno da su sva ta lovišta bila na okupiranom području,
da su sve lovačke udruge se vratile ovdje, bio uništen matični fond divljači, lovno-tehničkih objekata i lovno-gospodarskih nije bilo. Oni su ovih zadnjih 20 godina to sve oporavili, dotirali u red i na temelju svih tih činjenica mi smo jednostavno morali doneti takve odluke o produljenju jer mislimo da su to sve i zaslužili. Udruga Mladi protiv gladi obilježila je 7. obljetnicu osnivanja socijalne samoposluge u Vinkovcima, projekt kojeg su započeli u veljači 2013. godine i od tada uspješno punih 7 godina neprekidno snabdijevaju hranom i higijenskim potrepštinama 866 obitelji i korisnika iz 66 općina i 5 gradova, kako Vukovarsko-srijemske županije, tako i šire. Socijalna samoposluga pokrenuta je po uzoru na riječku socijalnu samoposlugu kao druga u Republici Hrvatskoj. Vinkovačka samoposluga poslužila je kao model i pružila tehničku pomoć u osnivanju, te čine jedinstven primjer u Europi kada je riječ o angažiranosti građana po pitanju borbe protiv siromaštva. U unutrašnjosti umjereno do pretežno oblačno, a tijekom prijepodneva će još ponegdje pasti i malo kiše. Poslije podne se očekuju sunčana razdoblja. Na Jadranu će prevladavati sunčano, no još će u prvom dijelu dana mjestimice biti umjerene na oblake, osobito na sjevernom dijelu. Na kopnu će puhati umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar, u Slavoniji sjeverozapadni. Mjestimice s jakim udarima, a poslije podne će slabjeti. Na Jadranu će puhati slaba do umjerena bura, u Dalmaciji sjeverozapadnja. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 12 i 17 stupnjeva Celzijevih. Poslušajte ih i dana grupu Pavel i Čuvaj me.
Svaki dan na vašem stolu domaći bijeli rezani kruh. Pronađite ga u Boso i NTL trgovinama. Svaki dan sa srcem od 1989. godine. Zasladite svaki dan uz najdraže kolače. Tradicionalni recepti i kvalitetni sastojci neodoljiva su kombinacija za naše domaće Mađarice. Dostupno u svim NTL supermarketima regije Istok i Boso trgovinama. Stanić, d.o.o. Vinkovci. Pedeset treće šokačko sjelo polako se bliži svome kraju. Nakon brojnih priredbi u kojima su uživali ne samo županjci, nego i njihovi gosti, večeras je na redu jedna od onih večeri u kojima će tamburica biti kraljica večeri. Večer u tamburu pokrenuli su članovi kulturno-umjetničke udruge Kristal Sladorana, u čijoj se organizaciji i prostorijama u okviru sjela održavala svake godine. Ove po prvi put održat će se u središnjoj dvorani u kinu Mladost, gdje će se održane i sve dosadašnje priredbe. Zašto i tko su gosti večeri u tamburu zna naša kolegica Jasna Sabljo, koja je sa svojim gostima. Dobar dan, Jasna, čujemo li se? Čujemo se. Lijep pozdrav, Rebeka, tebi i naravno lijep pozdrav svim gledateljima Plave Vinkovačke televizije iz Županje, gdje su ovih dana zvečali dukati, čula se tamburica, pisma divojaka i momaka, ali i snaša i bača. Županjci su ugostili brojne goste koji su došli na ovogodišnje 53. šokačko sjelo, koje se, kao što si to rekla u svojoj najavi, polako bliži kraju. Da. Danas je večer u tamburu. Ona večer u kojoj je tambura kraljica, o kojoj se cijelo vrijeme razgovara. Mnogi su gostovali na toj večeri, pa evo spomenut ću i tamburaški orkestar iz Subotice, brojni poznati tamburaši. Ako kažem da će ove godine biti posebna poslastica za brojne goste koji će doći upravo u ovu dvoranu gdje će se ta večer održati, mislim da neću pogriješiti, a to će potvrditi moji gosti koji su tu večer organizirali. Riječ je naime o jednoj dami, Ani Zlatunić, koja je pored mene, i Draženu Đakoviću. Dami ću dati prednost. Zašto? Zato što je iz kulturno-umjetničke udruge Kristal Sladorana, gdje se uvijek održavala večer u tamburu, i budući da je ta udruga i domaćin ove večeri. Večeras nam je tko gost? Zašto poslastica? Sigurno poslastica kako svima nama u organizaciji, tako i svima onima koji će sjediti i slušati i gledati program. Naime, dugogodišnja je već suradnja između ansambla Lado i Županje. Tako smo evo imali želju ove godine pozvati ih da nam se ovdje predstave sa svojim tradicijskim glazbalima. Naime, ansambl Lado, kako mu ime govori, to je hrvatski narodni ansambl hrvatskih narodnih plesava i pjesama Hrvatske. Slavi ove godine 70 godina kao i kulturno-umjetnička udruga Kristal Sladorana. Naša je suradnja počela davnih godina kad su i oni također slavili neke svoje rođendane okrugle, pa tako i mi. I onda su ostvarivane suradnje. Bilo je nekih plesača, pjevača, svirača iz Županje koji su također bili u Ladu. I to je, evo, smo mi nekako preko svega toga ostvarili tu poveznicu i htjeli da upravo oni ove godine nastupe u Hrvatskoj, između ostalih i u Županji. Ono što je specijalno u svakom slučaju poslastica je što se taj koncert zove Hrvatska tradicijska glazbala i sastavi. Ovdje će se večeras predstaviti nebrojeno mnogo tradicijskih instrumenta. 80 sam čula da je glazbala, Ana, vi ste profesorica glazbe. 80 je glazbala na kojim su svirali Hrvati i koji su upotrebljavali ne samo u Hrvatskoj, nego i tamo gdje Hrvati također žive.
Povijesna je činjenica da je Hrvatska imala različite utjecaje sa različitih strana i kroz dugi niz povijesti Hrvatska je mala država, ali ono što je specifičnost u Hrvatskoj je što su svi ti razni utjecaji koji su doveli neka glazbala, koji su razvili neka glazbala koja su već bila tu, Hrvatska je država koja je sva ta glazbala zadržala, za razliku od nekih drugih krajeva. I, na njima ćete večera svirati ovdje na pozornici? Na svim? Na gotovo svim. Počevši od Bačke i Hrvatske i Baranje i Podravine i Dalmacije i otoka i svih onih krajeva koji imaju tradicijska glazbala, tako i krajeva izvan Hrvatske gdje žive Hrvati, ima razno raznih instrumenata kojih će se mnogi večeras predstaviti. Orkestar će nas znači provesti kroz sve regije, kroz područja gdje također, evo kao što si rekla, žive Hrvati. Oni su ovdje bez svojih 38 profesionalnih plesača. Dakle, samo orkestar Lada. Tako je, to je 14 izuzetnih glazbenika koji svi sviraju gotovo sva tradicijska glazbala, svi sviraju gotovo sve tambure i oni se bez problema prebacuju sa jednoga na drugo. Sad će svi svirat cimbale, sad će svi svirat gajde. Njima to nije nikakav problem, ali zato su oni tu da nam budu profesionalci i da nam budu naša poslastica. Još ćemo razgovarati sa Anom, ali da nam Dražen ne bude zapostavljen. Dražen i također ostvario je dugogodišnju suradnju sa jednim od članova Lada, gospodinom Večkovićem. Naime, u okviru Sjela se održava i radionica glazbala i ove godine održana tradicijski glazbala, naravno. Radi se o samici, tamburici, gajdama. Radi se čak najmanje o tamburi. Radi se o svim tradicijskim glazbalima kao što je samica, koja je najviše zastupljena ovdje kod nas. I onda recimo instrumenti koji su zaboravljeni u ovim našim, ne zaboravljeni, ali manje zastupljeni u našim krajevima kao što su gajde, diple, dvojnice, mih i tako. Jel? I evo već, ja ne znam, mislim da 8 ili 9 godina u suradnji sa gradom Županja i Hrvatskom glazbenom unijom organiziramo radionice tradicijskih glazbala gdje nam evo ljudi dolaze. Koliko je ove godine bilo? Ove godine je prošlo kroz radionice jedno 15 ljudi. S tim da moram reći da mi ne očekujemo preveliki broj, jer teško je raditi sad kad je puno ljudi. Stjepan Večković sam dolazi kao voditelj. Osim ako ima više zainteresirani, povede još nekog, jel? Ali to je dovoljan broj da bi ljudi radili. I mogu reći da ove godine izuzetno uspješna radionica bila. Ljudi su došli iz Vinkovaca, iz Andrijaševaca, iz Drenovaca. Imali smo ljude tu i normalno iz Županje. I mogu reći, nije bitno odakle su i odakle su došli, ali da su ti ljudi koji su prošli kroz radionicu zagrizli za te instrumente. Ja uvijek moram reći, kad smo počeli to raditi, meni je bilo fascinantno kad vidim da recimo oni rade četvrtak, petak, subotu i moraju radionicu i u subotu navečer ti polaznici nastupe na trećoj večeri folklora. I pokažu koliko su naučili za tri dana. To što znači da neće oni naučiti svirati ta glazbala totalno, ali neke osnovne pojmove su stekli i sad dalje na njima da rade, da se izgrađuju. Vratimo se večerašnjem koncertu koji će biti evo ovdje na pozornicu i o čemu je već govorila Ana. Dakle, orkestar Lada dolazi, 14 vrsnih vrhunskih. A mislim da ne moramo uopće to niti govoriti, to je jasno. Prebacili ste tu večer u Stamburu koja je do sada uvijek bila u prostorijama Kristala ovdje, upravo kako bi brojna publika mogla doći i pogledati taj poseban koncert. Tako je. Svjedoci smo da zadnjih godina ova večer se održavala u prostorijama Kristala u našoj ćerani. Međutim, evo, vidjeli smo da dosta je to malo i prostor derutan i trebalo bi puno uložiti u njega, a šteta bi bilo pored ovake kinodvorane da to radimo tamo. Ovdje su puno bolji uvjeti. Koliko je ovdje mjesta? Pa ovdje, ja mislim, neki 500-600 mjesta. Karte su već u prodaji, ali mogu se još kupiti. Tako je, karte su već odavno u prodaji, ali evo još vidim da ima ih još. Vjerojatno ne puno, ali ima, može se nabaviti. Kolika je cijena ulaznice za večerašnji koncert? Cijena 30 kuna za večerašnji koncert, što je, mislim, da s obzirom da se radi o ansamblu Lado, da je njihovom orkestru, da je to minimalna cijena, da je to nešto. Koncert počinje u 19 sati? Tako je, koncert počinje u 19 sati. Evo kao što je Ana rekla u razgovoru, pozivam evo sve koji su zaljubljenici u tamburu, pa čak i koji nisu, nek
dođu, nek vide šta ljudi rade sa instrumentima, ne samo sa tamburama, evo rekli smo 80 instrumenta tradicijski će se provući, sviraće se neki štimovi, recimo, koji se kod nas više ne sviraju. A to? To je recimo Farka štim, Janković štim, koji se kod nas više ne koristi. Jel? Kad kažemo Varka štim, Farkaš i Janković, onda to znači da ste vi tamburaši, recimo, čuli za to i nekad svirali po tome. Ne, ili? Ja nisam svirao po tom štimu, ali stariji tamburaši jesu. Gdje je on bio, recimo, evo, ajmo malo naučiti, gdje se najčešće upotrebljavao i svirao? Pa Farkaš se najviše svirao tamo u zapadnim dijelovima Hrvatske. Premda je kod nas. A Janković je i ovdje kod nas, da. Premda je to bilo dosta miješano. Sviralo se i ovdje i tamo. I kako je ko donio i učio svira tamburu, tako je. Evo, svjedoci smo, imamo u Županji jednu kolekciju tambura Farkaš tima, koju više niko ne svira, samo bi ih trebalo malo unoviti i staviti u muzej. A vi kao tamburaš? Što sad svirate? Ako nije Janković i Farkaš? Pa mi sviramo ovdje, svi tamburaši ovdje u našem dijelu sviraju takozvani srijemski štim. Dobro, evo malo smo nešto i naučili, a zašto ne? Trebamo imati i tu neku edukativnu crtu u našim javljanjima, je li tako? Nećemo reći još da je kraj ovoga javljanja i Županje, još ćemo zamoliti Janu da nam malo kaže, malo otkrije repertoar večeras ovdje na Večeri u Stamburu gdje gosti orkestar Lada iz Zagreba. Počinju onako nečim vrlo zanimljivim, već su na svojim stranicama najavili, pa sam mogla vidjeti to. Tako je. Kao što je Dražen već spomenuo, 80 različitih glazbala koji će se tu provlačiti, počevši od Slavonije i Baranje, pa preko Podravine i Posavine i svih tradicijskih instrumenata koji se sviraju u različitim područjima, pa će tu biti sa otoka Gunge i Sopele i Roženice, pa će biti cimbali, bit će gajde, bit će dude, dvojnice, diplice, nešto što je nama već blisko uhu, ali iz različitih krajeva nam nije sve baš blisko uhu i to je sigurno nešto što će biti jedna zanimljiva crta kroz cijeli program. Oni će se uglavnom držati tradicijskog glazbenog izričaja, ali vjerojatno pokazati, kao što to znaju nama tamburaši, pokazati da se to može odsvirati i nekih drugih glazbenih stilova. Pa to je to što zapravo čini čar i tamburaške glazbe i tradicijske glazbe u Hrvata, da se sve može odsvirati na svemu. I uvijek je bila dobra ta zamisao, pokažimo što se sve može odsvirati. A to će sigurno biti pokazano večeras. Hvala mojim gostima, poštovani gledatelji emisije Dnevni divan Plave Vinkovačke televizije. Evo, upućujemo vam pozivnicu iz grada na Savi, iz Županje. Dođite na 53. Šokačko sjelo, dođite danas u Županju s početkom u 19 sati, kao što smo evo i govorili u ovome javljanju, ovdje u ovoj dvorani Kina Mladost, rekli bi Županjci. Održat će se večer u Stamburu, a gosti Večeri u Stamburu je orkestar ansambla Lado iz Zagreba. Toliko o ovom javljanju, Rebeka. Mi ostajemo u Županju, vrijednim smo danas i javit ćemo se sa jednog drugog mjesta i Županje ponovno, nadam se, sa zanimljivom pričom. Do javljanja. Javljanje Jasna, hvala tvojim sugovornicima i tebi, čujemo se nešto kasnije. A mi, dragi gledatelji, idemo dalje. Pogledajte nešto što smo vam pripremili malo o gradu Vinkovcima.
Slijede nam trenuci tjelovježbe. Ostanite fit u Splavu televiziju. Danas radimo kružni trening, imamo 3 do 5 krugova, 6 stanica. Mi ćemo ovdje napraviti da svaka stanica je 30 sekundi. Vi koji ste napredniji možete staviti 40, 45 ili minutu. Stanica je 10 do, pauza je 10 do 15 sekundi. 6 jednostavnih vježbi, čužnjevi, jumping jack, iskoraci, sklekovi, sit-upsi i burpees, odnosno marinci. Sad ćemo nastavku, ćemo vam pokazati sve vježbe. Prva vježba koju radimo su čužnjevi. Znači, radit ćemo 30 sekundi, 30 sekundi pauza. Može. Najbitnije kod ove vježbe je da su leđa ravna, koljena guramo prema van, znači ne prema unutra, stopala su blago, blago raširene prema van i stopala su postavljena u širini ramena. I samo lagano, bez žurbe, leđa ravna i samo kontrolirani pokreti. Lagano. 10 sekundi još radimo. Tri, dva, jedan. Pauza može biti 10 sekundi, može biti 15 sekundi, sve ovisi o vašim fizičkim mogućnostima. Mi ćemo staviti 10 sekundi, radimo 30. Dva, jedan, može. Druga vježba je jumping jack. Lagani skokovi, kardio vježba, disanje, kratki udisaj na nos, izdisaj na usta i bez žurbe. Sve kontrolirano. Samo lagano radimo. Samo radi. Još 10 sekundi radimo. Dva, jedan, dobro. Je pauza 10 sekundi. Treća vježba koju radimo su iskoraci. Još jedna vježba za noge koja pogađa, znači, cijeli donji dio. Dva, jedan, može jaco. Znači, prednja noga i zadnja noga su po 90 stupnjeva. Pazite da vam koljeno ne prelazi vrh stopala, leđa su ravna, spuštamo se po središnjoj ravnini. Znači, aktiviramo kvadriceps, stražnja loža, gluteusi, list radi. Super izvedba. Radimo još 5 sekundi. 3, 2, 1, dobro. 10 sekundi odmaramo. Sklekovi, sljedeća vježba imamo dvije varijante. Modificirani i regularni sklekovi. 2, 1, može. Modificirane sklekove radimo s koljena, leđa ravno, laktove guramo uz tijelo, prstima guramo podlogu. Regularni sklekovi. Znači, guramo isto laktove i samo lagano. Još 5 sekundi. 2, 1, dobro. Peta vježba koju radimo su sit-upovi, trbušnjaci. Stopala su spojena. 2, 1, idemo. Ruke idu iza glave, donji dio leđa, cijelo vrijeme stišćemo uz podlogu. Cijelo vrijeme smo, znači, koncentrirani na trbušne mišiće, da ih što više izoliramo. Bez žurbe, bez trzaja, sve kontrolirani pokreti da budu. Tri, dva, jedan, dobro. Zadnja vježba koja radimo su marinci. Kardio vježba. Dva, jedan, može. Čučanj, sklek. Idemo gore, skok. Čučanj, sklek, skok. Vježba koja radi cijelo tijelo, sve je uključeno, rošuća noge, sklek, ruke, gornji dio, trup, skokovi. Znači, je potrebno dosta energije, znači bez žurbe, bitno je da radimo cijelo vrijeme. Još 5 sekundi radimo. 2, 1, dobro. To je to. Nakon kruga napravite pauzu 2 do 3 minute,
i krug možete ponoviti 3 do 5 puta. Ako ste napredni, kažem 40-45 do minutu stanica, 10 do 15 sekundi pauza između stanica. Danas imamo trening koji se u fitness žargonu zove AMRAP, odnosno S-Many Round is Possible, što je prijevod označilo maksimalan broj rundi, odnosno ponavljanja u zadnjem vremenu. Vi možete uvijek staviti sebi 5, 10, 15, 20, 30 minuta, sve ovisi u kakvoj ste formi. Mi ćemo demonstrirati 3 minute rada, 6 vježbi na zadani broj ponavljanja. Cilj je, znači, kad dođete do kraja, do zadnje vježbe, sve ponavljate iz početka. Znači, u zadanom vremenu, maksimalan broj ponavljanja vježbi. Znači, radimo 6 vježbi. Prva vježba su iskoraci, druga sklekovi, čučan skok, penjač, mountain climbers, touchdown i inchworm. Znači, prva vježba iskoraci. Radimo 12 ponavljanja. Znači, smo rekli, znači, prednja istražna noga po 90, leđa ravno. Druga vježba sklekovi. Dvije varijante ponovo imamo, modificirani sa koljena, što bi neki rekli ženski sklekovi, ili regularni muški. Znači, lagano. Bitno da laktove guramo uz tijelo. Treća vježba koju radimo, čučan skok, 10 ponavljanja. Sve kontrolirano, bez trzaja, lagani doskoci, ne previsoko ići u zraku. Aktiviramo gluteuse. Super. Sljedeća vježba koju radimo, mountain climbers, odnosno penjač u prijevodu. Vježba koja dominantno aktivira trup, noge, čak i kardio vježba. Dlanovi su ispod ramena, trup čvrsto i noge na prsa guramo. Touchdown, vježba iz američkog nogometa, odnosno polaganja. Kardio vježba, leđa ravna i guramo ruku između nogu. Zadnja vježba koju radimo je inchworm. Radimo 4 ponavljanja, noge su ravne i tijelo pružamo naprijed koliko možemo. Možete do visine ramena, koje je malo jače, može ići i dalje, to ću vam sad pokazati. Spustite se i lagano idete do kraja, ispružite ruke koje ima trup jači i leđa malo jača, može ići više. Radimo 4 ponavljanja, ali ovo tu je sasvim dovoljno. Čim napravite jedan krug, sve iz početka. Ponovo idu iskoraci, sklekovi, čučan skok, mountain climber, touchdown, inchworm. Mi ovdje radimo 3 minute, vi kao što sam rekao, 10, 15, 20, 25, možete svaku vježbu si povećati broj ponavljanja. Druga vježba. Za jedan krug u prosjeku treba oko 2 minute, što znači u nekih 20 minuta bi mogli napraviti 10 krugova, što je odličan trening. Danas imamo trening koji ja nazivam trening zadaci. Imamo zadani broj vježbi i zadani broj ponavljanja. Mi smo stavili danas da ćemo raditi 2 kruga. Naravno, vi ako ste napredniji vježbač, radite 2, 3, 4, 5 krugova koliko možete. Kad završite jedan krug, napravite pauzu 2 do 3 minute i ponavljate krug. Svaku vježbu radimo 20 ponavljanja. Vama, naravno, ako vam je nešto puno ili malo, smanjite, odnosno povećate broj ponavljanja. U nastavku ćemo prikazati svaku vježbu u zadani broj ponavljanja. Znači, imamo 9 vježbi, svaku vježbu radimo 20 ponavljanja, mi ćemo ih demonstrirati na 10. Samo možete kao opterećenje iskoristiti kettlebell, odnosno giriju. Ako imate nešto drugo, možete uzeti bocu vode, 5 kila brašna, bilo šta nađete u kući, možete iskoristiti kao opterećenje. Sve isto, leđa su ravna, koljena guramo prema van, stopala blago prema van. I rotiramo, guramo stopala u tlo. Prva vježba na čučanj, druga vježba koju radimo je plank sa pružanjem ruke. Možete postaviti nešto ispred, čisto da nam bude jednostavnije. I radimo, znači, to. I dodir s jednom i drugom rukom. Što je najbitnije, da vam kukovi ne idu lijevo-desno, kukovi su fiksirani, trup je stisnut, aktivirate trbušnjake, leđa i lagano s rukom radimo pokret. Super. Sljedeća vježba koju radimo su iskoraci u stranu. Tu isto možete uzeti
dvije bočice vode, stavite ih samo u ruke, između sebe i radite iskorak u jednu stranu, iskorak u drugu stranu, 10 u jednu, 10 u drugu. To. Možete sad, samo skrenuti još malo prema kameri, na drugu stranu. Ispuštamo dole. Super, svaki puta se vraćamo u sredinu. Opterećenje na jednu nogu, opterećenje na drugu nogu. Leđa su ravno. Super. Sljedeća vježba, plank laka dlan. Isto kao i kod plenka sa opružanjem ruke, kukovi su fiksirani, tijelo je čvrsto, lagano dižemo na jednu, spuštamo dole, to je odlično. Kukovi što manje da idu lijevo-desno, sve aktivirano, ovo je super. Možete mijenjati, jednom se dižete na lijevu ruku, drugi put da dižete na desnu ruku da malo raspodijelite opterećenje. Pauze između vježbe radite proizvoljno 5, 10, 20 sekundi koliko vam je potrebno, idemo dalje. Sljedeća vježba je čučan skok. Malo teža varijanta čučnja. Tu isto ako vam je prelagano postao čučan skok bez opterećenja, možete uzeti bočice vode ili čak raditi s girijom. Sljedeća vježba sklekovi. Kao uvijek imamo dvije varijante. Modificirana, odnosno ženska varijanta i regularni sklekovi, to jest muški sklekovi. To ću vam se puno pokazati. Pustimo se laktove, guramo u tijelo. Glava je u ravnini kralježnice. Ne guramo glavu u tlo. Leđa ravno. Super. Sljedeća vježba, duck walk. Znači, spustimo se lagano u čučanj. Korak naprijed, korak natrag. Radite, znači, 10 puta naprijed, 10 puta natrag. Super, 3. Isto. Leđa su ravna, gluteusi aktivirani, kvadricepsi su stalno pod tenzijom i super. Sljedeća vježba, triceps dipsevi, spustimo se dole, ruke iza, kukove malo odignemo dole od podloge i super. Spuštamo se u laktovima, dlanovi se okrenite prema unutra, nemojte gurati prema van i ovo je odlično. Tu nađe aktiviramo triceps najviše, završno poziciji radimo punu ekstenziju da bi ga što više pogodili. Zadnja vježba, radimo iskoraka prema naprijed. Tu isto možete uzeti kao opterećenje ili giriju ili recimo uzeti dvije boce vode koje ste imali i radite po 10 na svaku nogu. Mi ćemo napraviti 5-5. Nakon što završite svih 9 vježbi, napravite pauzu 2-3 minute i ponavljate. Dva kruga vam je super, to vam je nekih 10-20 minuta treninga. Ako ste u boljoj formi možete odraditi 3-4-5 krugova i super. To je to. Danas imamo jedan visoko intenzivni intervalni trening, poznatiji kao Tabata protokol. Protokol u kojem radimo 8 rundi, 20 sekundi rada imamo, 10 sekundi pauza između. Vježba traje ukupno 4 minute. Mi ćemo ovdje prikazati danas 8 različitih vježbi. Vi možete raditi kao jednu tabatu prve dvije vježbe, druga tabata druge dvije, treća tabata treće dvije i četvrta, znači zadnje dvije vježbe, gdje imate 4 različite tabate, što je nekih 16 minuta treninga plus tabata svih 8 vježbi. Znači, trening će vam trati 20 do 25 minuta i imat ćete jedan vrhunski trening. Tabata, 20 sekundi rad, 10 sekundi pauza. Prava vježba, čučanj. 3, 4, može jaco. 20 sekundi radimo, stopala prema van, koljena guramo prema van, leđa su ravna, disanje kontrolirano. Super, 20 sekundi radimo, imamo još 8. Naravno, kao opterećenje možete uzeti girju, bučice ili već što imate pri ruci. 2, 1, dobro, 10 sekundi pauza. Sljedeća vježba su sklekovi, Spiderman sklekovi. Sad ću ja se demonstrirati. 2, 1, može ja se. Kao i normalni sklekovi, sve isto uključujemo još i noge. Koljena guramo prema laktovima gdje aktiviramo i bočne trbušne mišiće, trup je
trup radi puno više nego kod normalnog regularnog skleka. 2, 1, super. Ako ne možete raditi 20 sekundi sklekove, možete slobodno postaviti u plank i samo nastavite. Sljedeća vježba je puzanje, 2, 1, može. Kreće suprotna ruka, suprotna noga, desna ruka, lijeva noga. Kukovi su fiksirani, ne idu lijevo, desno, trup je pod tenzijom, dlanovi su ispod ramena, super. I naprijed i nazad radimo na isti način. Desna ruka, lijeva noga, dobro. Evo gore, runner crunch, trbušnjaci, nešto slično kao i bike, bicikl trbušnjaci, 2, 1, može. Noge su opružene, idemo na jednu nogu, drugu nogu, tijelo lagano dižemo. Super, ide lijeva noga, desna noga, to je odlično, još 5 sekundi idemo, jaco. 2, 1, super, evo gore. Sljedeća vježba iskoraci, ponovno vježba za noge, pripremi se, 2, 1, može. Isto i ovdje možete kao opterećenje uzeti bučice, dvije boce vode, nešto drugo, vreću šećera ili bilo šta imate kod kuće, šta vam je dobro, da može poslužiti kao opterećenje. Prednja i zadnja noga su po 90 pri spuštanju, leđa su ravna, dobro. Marinci, odnosno burpees i skok prema naprijed. To je razlika što kod običnog marinca skačemo prema gore, a ovdje imamo skok prema naprijed. 2, 1, može. Idemo dole, napravimo sklek, gore i skačemo prema naprijed. Super. To je to. Ukoliko ne možete napraviti sklek, možete se jednostavno samo spustiti dole. Spustite se dole na pod. Dobro. Mountain climbers i plank jacks, radim 8-8, 8 penjača, 8 plank jacks, može. Trup čvrsto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, idemo plank jacks, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ponavljam mountain climbers. Da vam možete vidjeti kako je trup, odnosno kukovi su uvijek u istoj poziciji, nema dizanja gore-dolje. To je to, idemo gore, dobro. I zadnja vježba, japanski sjed, sjed na zidu, wall sit, 2, 1, može. Bitno je da su noge su po 90 stupnjeva, nisu ni pre nisko ni pre visoko. Leđa moraju biti priljubljena uza zid, ruke uz tijelo, nemojte tijelo gurati prema naprijed. Leđa moraju biti iza, ramena povučite prema zidu i koncentracija, disanje, 2, 1, to je to. Pauzu stavite minutu, minutu i po i možete ponoviti sve ili si podijeliti po dvije vježbe i napravite super trening. U nedjelju je ulicama grada Vinkovaca prošetala vesela i razigrana pokladna povorka. Vinkovački karneval otvorio je vinkovački gradonačelnik u pješačkoj zoni, a nagradu za najbolju maskiranu skupinu odnio je dječji vrtić Medenjak s temom Baltazar. Pogledajmo. I neka povorka krene, uživajte u lijepim maskama, u ovoj radosti. Hrvatska nogometna reprezentacija. I kako navijate? Pijate neku pjesmu? Pa imat ćemo koreografiju na jednu pjesmu ovdje s ove manje koje će navijati za nas. Bye.
hoćemo kao vojnici i tako to. Aha. Dobro. Opiši mi malo što sve imaš od kostima, tko ti je to radio? Čizme, sa učiteljicama i onda ove učiteljice. Krampove, prsluke i torbe. Reci mi kako se zoveš? Jurija. U što si se ti danas maskirala? U tanjur. Tanjur? Kako to? Kako je to neobična neka maska? Pa mi smo Snjeguljice i 7 patuljaka, ima 7 krevetića, 7 šalica i tako. Skopali, ljučići, alatići, cipulca, cijeli dan, la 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 la. Mojom vladovinom samo veselo, sretno, nasmijano i nek nam ovaj dan, da nam bar sunce malo izađe, da nam još ljepši bude dan. A približava nam se i udruga osoba s invaliditetom. Pruga nije mjesto za igru. Sigurnost u prometu započinje s tobom. Poštovani gledatelji, u nastavku Dnevnog divana pogledajte kako je vinkovački bibliobus proslavio svoj 14. rođendan. Danas je u Gradskoj knjižnici i čitaonici Vinkovci poseban dan. Proslavljen je rođendan bibliobusa, i to 14. Odabran je najuspješniji bibliorep učenika. Iz godine u godinu sve više i više nam se sudionika, odnosno učenika, javlja na te natječaj i sve bolji i bolji radovi pristižu. Ove godine je natječaj bio za najbolji bibliorep na temu bibliobusa knjiga i čitanja. Pristiglo je puno radova, rekli smo da i žiri koji smo formili za odabir najboljih radova imao je težak posao. U programu dodjele nagrada najčitateljima nastupila je učenica glazbene škole Josipa Runjanina Vinkovci. Video uratke, rep pjesme pristigle iz cijele županije pregledao i odabrao poseban žiri kojeg su činili reper Josip Džijan Sikis, Radio Vinkovaca, ujedno i urednik rep emisije, knjižničar Katena Tonković i Jakov Jozinović, učenik 8. razreda, koji se natjecao u pjevanju u poznatom šou RTL-a i u Mikrofon je samo tvoj na Plavoj Vinkovačkoj, te je imenovan i predsjednikom žirija. Natječaj je zaista bio super za odraditi. Gledali smo naravno njihovu koreografiju, njihove tekstove i kako oni zapravo to izgovaraju. Zaista su svi u svemu bili dobri. Nagrađena je i najčitateljica u kategoriji odrasle osobe u 2019. godini, a to je Anica Antolović iz Bokšića, koje je druženje s knjigom radosti redoviti je član bibliobusa. A u mlađoj kategoriji dijete najčitateljica je Katica Međeši, učenica osnovne škole drugog razreda iz Starih Jankovaca, koja je također pročitala i najviše knjiga priča lektirnih naslova u bibliobusu i česta ili sama ili s roditeljima u posjetu bibliobusu kada dođu u njihovo mjesto. Cilj je bio potaknuti učenike na kreativnost i stvaralaštvo. Učenici su skladom stihova i ritmičnim pjevanjem iskazali svoj stil i svu kreativnost na zadanu temu rep pjesme. Nagrade su otišle u Drenovce, Vrbanju i Marince. Pobjednici natječaja su, dakle, treće mjesto,
Učenici drugog i trećeg razreda područne škole Marinci, osnovna škola Zrinskih Nuštar pod vodstvom mentorice učiteljice Marije Lesandrić. Drugo mjesto osvojili su prvašići iz osnovne škole Mare Švelgamiršek iz Vrbanje pod vodstvom mentorice Katice Varešavac. Prvo mjesto osvojili su učenici 4. razreda osnovne škole Ivan Meštrović Drenovci pod vodstvom mentorice Karoline Bakša, diplomirane knjižničarke i profesorice iz Drenovaca. Vinkovačka pokretna knjižnica osigurava dostupnost knjižnične građe za čitanje i učenje, ali i pristup internetu i novim tehnologijama. U bibliobusu je priređena radionica upoznavanja zavičaja kroz virtualnu stvarnost. Mali Vrbanci su doista uživali, a predstavnici grada čestitali su svima koji koriste knjižnicu i zahvalili djelatnicima na svesrdnom radu. Knjiga kao medij izdržala je sva ova vremena i tehnološke promjene. Knjiga je još uvijek osnovni medij za sticanje znanja. Drago mi je što smo čuli danas podatak i da je u 2019. godini povećan broj čitatelja naše knjižnice, a ovako gotovo nevjerojatno zvuči podatak da imamo čitatelja koji su pročitali preko 160 knjiga. Od 2008. godine i drugog rođendana bibliobusna služba Vukovarsko-srijemske županije organizira natječaje koji su namijenjeni svim učenicima osnovnih škola županije. Od ove godine povećan je broj naselja koja bibliobus posjećuje. Bibliobusu i djelatnicima knjižnice želimo još puno prijeđenih kilometara, sretnih godina, novih iskustava i druženja s ljubiteljima knjige.
Predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković sastao se u nedjelju s kriznim stožerom Ministarstva zdravstva koji ga je informirao o poduzetim mjerama i planovima za prevenciju širenja koronavirusa. Radi zaštite sigurnosti i zdravlja hrvatskih građana izvijestili su iz Vlade. Na sastanku premijera Plenkovića s ekspertnom skupinom kriznog stožera ministarstva razgovaralo se i o trenutnoj situaciji glede širenja virusa u susjednoj Italiji, navode iz Vlade. Ministar zdravstva Viril Beroš potvrdio je da je dvoje pacijenata koji su zaprimljeni na riječki KBC nisu zaraženi koronavirusom. Riječ je o jednom talijanskom državljaninu te ženi iz Rovinja koja je boravila u Padovi. Potrebni uzorci iz riječkog KBC-a bili su naime poslani na analizu u kliniku za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević u Zagrebu kako bi se utvrdilo o kakvoj infekciji riječ. Dobiveni nalazi to dvoje pacijenata bili su negativni na koronavirus. Iz Ministarstva zdravstva također su izvijestili da je oboje pacijenata u dobrom općem stanju. Stručne službe Ministarstva unutarnjih poslova i Hrvatskog autokluba još uvijek traže zajedničko stajalište o tome tko će u budućnosti preuzeti posao izdavanja vozačkih dozvola. Lanjskog je prosinca u MUP-u pristigla inicijativa ove udruge građana s javnim ovlastima o razmatranju mogućnosti da HAK izdaje vozačke dozvole. Nakon što se isprva činilo da HAK taj posao želi u cijelosti preuzeti, na nekoliko održanih sastanaka u MUP-u iskristaliziralo se u kojem bi smjeru postupak izdavanja vozačkih dozvola mogao krenuti. Govorili se dvije strane, Hrvatski autoklub preuzet će poslove izdavanja prve vozačke dozvole vozačima koji polože vozački ispit za moped i moto kultivator, motocikl i osobna vozila, odnosno za AM, A1, A2, A i B kategorije. Ostali poslovi vezani za vozačke dozvole, kao što su izdavanje vozačkih dozvola za preostale kategorije vozila, nadomještanje izgubljenih i ukradenih vozačkih dozvola, obnavljanje vozačkih dozvola kojima je istekao rok valjanosti, kao i zamjena vozačkih dozvola izdanih u drugim državama za hrvatske vozačke dozvole bili bi i dalje u nadležnosti MUP-a. Županija Vukovarsko-srijemska nadležna je za 53 lovišta na području županije. S obzirom da 31. ožujka lovištima ističe ugovor o zakupu, njih čak 33 potpisat će ugovor o produljenju zakupa lovišta na idućih 10 godina. Tako je u Starim Jankovcima potpisan ugovor o produžetku zakupa zajedničkih lovišta na idućih 10 godina između Vukovarsko-srijemske županije i lovačkih udruga s područja općine Stari Jankovci i grada Vinkovaca, odnosno lovačke udruge Jelen Mirkovci. Mi smo jedina županija gdje će naši lovci 30 godina loviti kunu po hektaru. Zašto je ovdje bio rat težak? Donedavno smo imali minska polja pa smo imali poplavi i to ima svoje zašto je to. Posebno me veseli i to što sad žele svi u ovim gospodarskim osnovama unijeti i jelena kao divljac kojom će gospodariti. Želim reći posebno da su sva ta lovišta bila na okupiranom području, da su te lovačke udruge se vratile ovdje, bio uništen matični fond divljači, lovno-tehničkih objekata i lovno-gospodarskih nije bilo. Oni su ovih zadnjih 20 godina to sve oporavili, dotirali u red i na temelju svih tih činjenica mi smo jednostavno morali donijeti takve odluke o produljenju jer mislimo da su to sve i zaslužili. Udruga Mladi protiv gladi obilježila je 7. obljetnicu osnivanja socijalne samoposluge u Vinkovcima. Projekt kojeg su započeli u veljači 2013. godine i od tada uspješno punih 7 godina neprekidno snabdijevaju hranom i higijenskim potrepštinama 866 obitelji i korisnika iz 66 općina i 5 gradova, kako Vukovarsko-srijemske županije, tako i šire. Socijalna samoposluga pokrenuta je po uzoru na riječku socijalnu samoposlugu kao druga u Republici Hrvatskoj. Vinkovačka samoposluga poslužila je kao model i pružila tehničku pomoć u osnivanju, te čine jedinstven primjer u Europi kada je riječ o angažiranosti građana po pitanju borbe protiv siromaštva. U
unutrašnjosti umjereno do pretežno oblačno, a tijekom prijepodneva će još ponegdje pasti i malo kiše. Poslije podne se očekuju sunčana razdoblja. Na Jadranu će prevladavati sunčano, no još će u prvom dijelu dana mjestimice biti umjerene na oblake, osobito na sjevernom dijelu. Na kopnu će puhati umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar, u Slavoniji sjeverozapadni. Mjestimice s jakim udarima, a poslije podne će slabjeti. Na Jadranu će puhati slaba do umjerena bura, u Dalmaciji sjeverozapadnjak. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 12 i 17 stupnjeva Celzijevih. Svaki dan na vašem stolu domaći bijeli rezani kruh. Pronađite ga u Boso i NTL trgovinama. Svaki dan sa srcem od 1989. godine. Zasladite svaki dan uz najdraže kolače. Tradicionalni recepti i kvalitetni sastojci neodoljiva su kombinacija za naše domaće Mađarice. Dostupno u svim NTL supermarketima regije Istok i Boso trgovinama. Stanić, d.o.o. Vinkovci. Poštovani gledatelji, idemo opet u Županju gdje nas čeka naša ekipa koja nam prenosi dio ozračja sa Šokačkog sjela. Kako smo u prvom javljanju čuli, u dvorani Kina Mladost s početkom u 19 sati održat će se večer u tamburu. Nastupit će tamburaški orkestar ansambla Lado iz Zagreba, u svakom slučaju poslastica. No ukoliko se nađete u Županji, naša kolegica Jasna Sabljo nalazi se u Županji da nam pokaže jedan od prekrasnih županjskih izloga. Dobar dan, Jasna, ponovno. Čujemo li se? Da, čujemo se, Rebeka. Lijep pozdrav još jednom svim gledateljima Plave Vinkovačke televizije, gledateljima Dnevnog divana. Da, ja sam u izlogu. Evo, jednom od izloga. Ovaj nije u konkurenciji za ocjenjivanje. O čemu ćemo danas razgovarati? Znaju moji gosti. Naime, svi u gradu su evo, prilagodili se Šokačkom cijelu, uredili su izloge. 12 ih je prijavljeno za natjecanje, a negdje 4-5 kao ovaj nisu u konkurenciji. Članovi komisije su sa mnom i oni će nam reći koji će se elementi ocjenjivati, koje su nagrade. Tu su i trgovački obrti, gospodarski subjekti, ali i predškolska ustanova, škole itd. Jednom riječju, cijeli grad diše za ovu manifestaciju koja se održava 53. put za redom. Prije nego predstavim svoje goste, reći ću kako je ovo
ovaj izlog uredio velečasni Mato Knežević i u ovom izlogu prikazane su prekrasne nošnje od dudovog svilca, od svećane koje su se nosile u raznim prigodama i vjerujem da su mnogi zastali i uzdahnuli vidjevši ovaj izlog. Dobar dan Zlatku Kokanoviću i Ivici Oršaliću. Što će se ocjenjivati? Čujem da ste već, što bi rekli, ubacili u prvu brzinu. Dobar dan prije svega vama, Plavoj i cijenom gledateljstvu. Evo, pri kraju smo 53. šokačkog sjela. Županjci, županjke su zaista pokazali svoje tradicionalno ruho. Aktivnosti na tom planu su bile žestoke, sadržajne i evo pri samom kraju ovoga... Da je to ocjenjivanje, koji su elementi? Tako, elementi su prije svega, ako govorimo o tematici, a tematika šokačkog sjela je bila odavno su ograničeni stari, na tome to je načelni zadatak bio i uređivača izloga. Mm-hmm. Tu se prije svega dakle, moramo držati teme, koliko je to god moguće. To je jedan od faktora sigurno koji će utjecati na ocjenu. Zatim je tu sadržaj, sadržaj, bogatstvo prikazanih tih uradaka kroz nošnje, kroz razne alate i tako dalje. I ono što ja kažem, priča. Ako doživimo neku priču u tom nekom izlogu, on će sigurno utjecati na nas u komisiji, barem na mene. Vaše slikarsko oko, vjerujem, šetajući ovim malenim gradićem, već je zapazilo sigurno svu ljepotu uređenih izloga. Imali možda već nekih primjedbi na koje ćete ukazati onima koji su ih uređivali? Pa sigurno u šetnji sam lagano vidio, što kažu, te izloge. Ne bih sada odavao nikakve svoje stavove ili neke svoje simpatije. Bude li simpatije. Pogrešaka, gospodine? Pa sigurno da bude. Što je dopušteno, ne koriste se svi s nekim stručnim savjetima, nego po svojoj duši slože određenu priču koja nekad pije vode, nekad ne pije vode. Prema tome ima i pogrešaka, ali i to je ljudski. Ljubav se također mora nagraditi, jer da nema ljubavi ne bi bilo ni čuvara tradicije. Tako je. Evo, prije svega lipi pozdrav svim gledateljima Plave Vinkovačke televizije. Kao što je Zlatko rekao, raduje činjenica da ljudi zaista vole ovu svoju šokadiju, a da će uistinu biti tako i sve više ljubavi, govore nam i naši mladi, znači naše osnovne škole, naši dječji vrtići koji se aktivno uključuju u uređivanje svojih prostora, što zaista je jako, jako lijepo. Drugi je problem što mi u Županji imamo sve manje radnji. Pretežno su to veliki trgovinski centri, pretežno su to strane banke koje zaista ne vide neku svrhu svega toga, tako da je to jedan problem. Do prije par godina imali smo svega par izloga i raduje činjenica da je ove godine zaista imamo jedan skok samih izloga i ove godine imamo prijavljenih 12 izloga. Ali to nije mali broj. Evo, vi ste malo prije rekli da ima i onih koji nisu zainteresirani, ali nije mali broj i sami ste sad istaknuli, veći je nego inače. Tako je, veći je nego inače i što je mene iznenadilo, ja sam naišao na 4-5 lokala gdje su ljudi ukrasili svoje radne prostore, a da uopće se nisu prijavili za natjecanje, to jest za ocjenjivanje svojih izloga. I to je ono što raduje. Ono što sam osobno također primijetila je da su napisali i određene tekstove koji prate to što je izloženo. Tako je. Tu opet ističem posebno djecu. Djeca kroz samo uređivanje izloga imaju jednu određenu edukaciju. Kao što je Zlatko rekao, moto sjela je odavno smo graničari stari. Znači, kod same pripreme tih izloga, oni se upoznaju sa tom tematikom, a i sa zaista bogatom poviješću ove naše Županjske Posavine. Evo, malo prije sam rekla, ovaj izlog s ovim prekrasnim guginim, tako se one nazivaju, nošnjama, a one su većinom iz brodskoga kraja, uredio je velečasni Mato Knežević, župnik, inače iz Gradišta. Ovaj izlog nije u konkurenciji, ali i nije on jedini. Ima još takvih izloga. Evo, ovdje se zapravo prikazuje sva raskoš i bogatstvo Slavonije, Baranje, Srijema. Da, upravo ste dobro rekli. I ono što bih ja možda malo u šali rekao, jedna od tematika naših izlagača koji su slagali izloge, to su otmice. Dakle, Turci su nekada otimali naše djevojke.
ne znam da li je to povijesna činjenica, ali su na osnovu toga složene određene priče. Da li su naši išli otimati preko njihove djevojke i to ne znam, nije povijesno potvrđeno, no to je jedna od tematika koja se provlači u ovom izlaganju, ovih opremanju izloga. Prema tome, mislim to bogatstvo, kvalitet samih izložaka će biti primijećen, mi ćemo dati određene pohvale, ne samo nagrade, obzirom da postoje tri nagrade, davat ćemo i pohvale. Prema tome, ja mislim da svako ko se potrudio, imalo se držao teme, da će osjetiti na neki način da je sudjelovao i da smo ga primijetili. Nagrade možemo čuti koje su, bit će uručene sutra na seljačkoj zabavi. Tako je, već je tradicija da prve tri nagrade budu uručene na zadnjoj manifestaciji šokačkog cijela, to je seljačka zabava. Nagrade su, treća nagrada je 300 kuna, druga nagrada je 700 kuna i prva nagrada je 1000 kuna. Tako da zaista, evo ja isto mogu reći da je šokačko cijelo i u tome specifično po samom nagrađivanju i da kako svi oni koji su si dali truda bit će pohvaljeni i dobit će zahvalnicu. Hvala vam lijepo na ovome gostovanju. Evo, toliko od nas iz Županje u ovome drugome javljanju. I sutra ćemo se javljati u emisiji Dnevni divan. Sutra je završna svečanost šokačkog sjela. Sutra je seljačka zabava. Javit ćemo se sa predsjednicom izvršnog odbora šokačkog sjela i sa scenaristom šokačkog cvita. S njima ćemo malo rezimirati sve ovo što se zbivalo tijekom sjela. A onda na večer u Dnevniku ponovo javljamo se sa seljačke zabave s kojom će biti spušten zastor 53. šokačkog sjela. Toliko od ekipe u Županji. Za kamerom je bio moj kolega Robert Želdin i od mene. Do gledanja. KUD Šumari organiziraju u subotu 22.2. tradicionalni pokladni koncert pod nazivom Jeseni su milo janje moje u Gradskom kazalištu Joza Ivakić u Vinkovcima. Razgovaramo o dojmovima sa održanog koncerta i o radu društva sa mojim današnjim gostom Ivanom Lionom. On je tajnik društva. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Recite, kakvi su dojmovi iz koncerta? Evo, samo mala ispravka, nisu jeseni, nego poklade. Poklade, pardon. Evo, poklade, kako su nama jeseni uvijek. Naravno, da, svi vežu Vinkovce iz jeseni, ali evo, ali mi već poklade. Duži niz godina organiziramo tradicionalno, već možemo reći, pokladni koncert u našem gradskom kazalištu Joza Ivakić, gdje svake godine pokušamo približiti naš rad našim sugrađanima, prvenstveno roditeljima djece koja sudjeluju u radu KUD-a, a isto tako i ostalim građanima. I uvijek na te koncerte pozivamo i goste kojima smo mi eventualno nekad bili gosti i eventualno neke koji su nam dragi iz prijašnjih susreta i tako dalje. Ove godine, kao i svake, znači na pokladnom koncertu su nastupile sve naše sekcije. Znači, kasnije ćemo nabrojati i koje. A u gostima nam je bila muška pjevačka grupa Lipa i kulturno-umjetničko društvo Mak Trnovec. To je gore kod Varaždina. I to je nekakav uzvratni posjet bio. Smo mi prošle godine bili na njihovim danima općine. I koliko je bilo posjetitelja? Kakvi su dojmovi? Pa evo, sa zadovoljstvom mogu reći da se ponovo tražila karta više. Znači, kao i svake godine, uvijek je kazalište puno, uvijek koristimo ona mjesta sa strane. Ove godine smo ih čak 30 postavili i još je falilo, tako da interes za ovaj koncert je stvarno velik svaki put i to nam je izuzetno drago jer vidimo da naši sugrađani cijene ono što mi radimo. KUD Šumari egzistira od 1952. godine. Možete li nam reći malo nešto o povijesti društva? Pa evo, znači, KUD je osnovan 52. godine. Za dvije godine ćemo obilježiti, nadam se, 70 godina rada. To je velika obljetnica. I to je jedan veliki jubilej, da. Tako da kroz sve to vrijeme možemo reći na tisuće članova da je prošlo kroz kulturno-umjetničko društvo Šumari. U početku su to bili radnici i djeca radnika Hrvatskih šuma, a kasnije se to, sad smo postali, odnosno ne sad, nego već unazad
30 godina kad je KUD, i više, 40 kad je KUD preselio u grad, onda su i ostali, znači, mogli pristupiti radu KUD-a. Recite nam, koje su to sve, pardon, sekcije koje djeluju u KUD-u? Evo, mi kao kulturno-umjetničko društvo pokušavamo cijelo vrijeme imati mogućnost održavanja cjelovečernjeg programa. Znači, to nam je nekakva vizija. I onda, da bi to mogli, znači, nije dovoljno imati samo prvi plesni sastav i izvoditi koreografije, jer znate da tu ide i presplaćenje i sve ostalo. Cijela ekipa. Tako je. Tako da mi imamo još niz drugih sekcija. Recimo, kroz povijest je u Šumarima djelovala i dramska sekcija koje se evo, sad sjećamo, ali trenutno, znači, u KUD-u radi prva i starija i mlađa dječja grupa. Znači, dječji i tamburaški sastav imamo, odnosno tamburašku školu. Imamo odrasle tamburaše, imamo, mi ih od milja zovemo oldtimeri. To su vam ovi seniori tamburaši treće životne dobi. Iako moram ih jako pohvaliti ovdje ovom prilikom, jer oni upotpunjavaju naš program itekako dobro. I u novije vrijeme, znači unazad 3-4 godine, imamo i žensku pjevačku grupu Šumarice. Znači, koje su, nisu šumarice, nego šumarice. Nazvane po cvijetu, jel? Tako je. Pjevaju i a kapela, ali pjevaju... Pjevaju i a kapela i u pratnji tamburaša. I, mislim, sve te sekcije međusobno surađuju. Znači, evo, sad baš na ovom pokladnom koncertu imali smo priliku vidjeti spoj najmlađih i najstarijih. Tako da je naš najmlađi tamburaški sastav, pretpostavljam da je najmlađi nadaleko, pod vodstvom gospodina Šime Dominkovića nastupio sa našim vokalnim solistom gospodinom Ivanom Grčićem. Znači, mlade i stare smo spojili i bilo je izuzetno udružene uspješno. Snage. Tako je. Recite, koliko se ukupno ima članova u društvu? Pa evo, obično se tu kad se priča o članovima, priča svašta, jel? Tako da ja ću vam reći koliko mi imamo trenutno aktivnih članova. Znači, aktivni su oni koji dolaze redovito svaki tjedan na probe. Probe imamo skoro svaki dan, budući da je puno sekcija i to. Ali u principu negdje oko 150 ljudi zajedno sa dječjim tim skupinama je svaki tjedan u KUD-u Šumari na probama. Kulturno-umjetničko društvo Šumari nastupa posuda, ne samo znači, u Vinkovcima za Dan grada, za Vinkovačke jeseni, neke manifestacije veće, nego putujete i po cijeloj Hrvatskoj, po Europi pa i šire. Pa evo, tu se možemo pohvaliti, recimo da krenemo od ovoga šire. Znači, da smo gostovali na drugim kontinentima, točnije u Kanadi, u Sjeverna Amerika. Trenutno smo u nekakvim pregovorima, ne bih htio puno o tome pričati dok ne bude 100%, ali imamo u planu još jednu prekooceansku turneju. A što se tiče Europe, obišli smo cijelu Europu od sjevera do juga, od istoka do zapada. Znači, kao redovni član Međunarodne folklorne organizacije CIOF, sudjelujemo na međunarodnim festivalima i to otprilike jednom ili dva puta godišnje, ovisno o tome kako nam financijske prilike dozvoljavaju. A što se tiče same Republike Hrvatske, znači tu... Posvuda ste, koliko sam vidjela. Od prilike posvuda, evo. Znači, i po ljeti idete na more, tamo isto pokazujete, znači, naše bogatstvo slavonsko. Svake godine Šumari gostuju u Makarskoj. Znači, to je nešto, ajmo reći, što imamo neki stalni aranžman. U principu pokušavamo sa tim komercijalnim nastupima, znači, isfinancirati jedan dio puta ili jedan dio boravka na moru. Evo, za ovu godinu mogu reći da smo dogovorili u Dugoj Uvali, znači u Istri, 4 dana u hotelu boravak, znači održavat ćemo svaki dan nastupe tamo i s tim ćemo isfinancirati svoj boravak. Znači, pokušavamo nekako, budući da su vremena kakva jesu i teško je isfinancirati neke stvari, mi pokušavamo na sve načine, od ovoga što se prijavljujemo na različite natječaje i to, pa i do ovih komercijalnih nastupa, da što više putujemo, jer to je u stvari magnet koji privlači sve koji se žele baviti folklorom i tradicijskom kulturom.
Na taj način pokazujete našu slavonsku tradiciju, ali i druženje je izvrsno na takvim putovanjima. Ljudi se međusobno povezuju. Pa ja mislim da je to, da je to jedan od glavnih ciljeva u stvari folklora. Znači, osim što otkidamo zaborav u tu našu hrvatsku tradiciju, jel, nećemo reći slavonsku, zato što šumari izvode koreografije iz svih dijelova Lijepe naše, ali osim toga, znači, ta druženja, to je jednostavno nezaboravno. I to onaj ko je to prošao i probao, uvijek se tome vraća. Znači, to je magnet s kojim se može privući ljude da se počnu baviti folklorom. E sad, što se tiče tog bavljenja folklorom, to je i žrtva, naravno. To sam vas htjela pitati za najmlađe. Koliko su zainteresirani? Koliko dolaze novi članovi i mladi članovi u društvu? Pa evo, mogu vam reći da mi smo uvijek kao kulturno-umjetničko društvo radili sa mladima i evo, to sad se i pokazuje da je to bio dobar potez i nadamo se da ćemo i nastaviti u tom smjeru. Naravno, sad je puno veći interes mladih za neke druge stvari. Tradicijska kultura je negdje sad u zapečku, ali pošto su Vinkovci središte vinkovačkih jeseni i dičimo se sa tako nekim stvarima, mislim da moramo napraviti sve da to otrgnemo od zaborava i da jednostavno te mlade animiramo. Mi smo evo sad u Kudu, imamo dvije mlade voditeljice za te dvije mlađe plesne grupe. Koja je to dob? To su vam otprilike djeca od predškolske dobi do negdje 4., 5. razreda i onda od 5. do 8. tako. Znači, dok ne stasaju za ovaj prvi sastav. Kao što smo rekli, pokrivate sve generacije. Tako od je. Najmlađih do onih, rekli ste, najstariji kolega tako. I najmlađi su bili u tandemu, kako bi rekli sad. Da, i evo, pokušavamo na sve načine. Znači, kažem, jako je teško doći do novih članova, ali mi pokušavamo radom. Evo. Trudimo se, radimo, putujemo, imamo veliki broj nastupa i te najmlađe sekcije putuju. Znači, evo sad upravo 19.4. ćemo imati uzvratni posjet, znači, u Trnovec, ali sada će ići srednja ta dječja grupa, znači pod vodstvom Tamare Đurković, koja je naša nova voditeljica. Spomenuo bih još tu i voditeljicu mlađe dječje skupine Tenu Cerančević. Zatim imamo voditeljicu pjevanja, profesoricu Sandru Milovac, znači, koja radi sa ženskom pjevačkom grupom Šumarice, a isto tako i sa odraslim folklornim ansamblom, znači upjevavanja i pjevanje. Gospodina Šimu Dominkovića kao voditelja tamburaškog orkestra smo već spomenuli. Imamo i novu garderobijerku unazad par mjeseci, to je gospođa Martina Nikolić. A sve to se događa pod budnim okom našeg umjetničkog voditelja, gospodina Darija Grčića. Kao što vidimo, to je ozbiljan rad i ozbiljna je to ekipa. Sada naši dragi gledatelji koji slušaju, možda se neki žele učlaniti. Na koji način oni to mogu učiniti? Pa evo, kao što sam i rekao, znači, probe se u Kudu održavaju svakodnevno. Znači, mi smo tu u gradu Glagoljaškoj 14. Imamo, znači, dva puta tjedno imamo probe sa dječjim grupama, dva puta tjedno imamo probe sa odraslim ansamblom. Tamburaši imaju isto tako djeca dva puta. Ženska pjevačka grupa ima srijedom probe. Znači, svaki dan od negdje 19 sati neko ima u Kudu. Pa tako da, ako je tko zainteresiran, prijem novih članova je uvijek u tijeku. Znači, i uvijek je moguće doći i ako ste djeca, i ako ste stariji, i ako ste vokalni solisti, želite pjevati sa našim tamburašima. Znači, ima prostora za sve. Slobodno dođite i pridružite se Kudu Šumari. Hvala vam lijepa što ste bili moj današnji gost u Dnevnom divanu i nadam se da se vidimo skorijom prilikom. Hvala i vama i pozdrav gledateljima Vinkovačke televizije. Hvala lijepa. A mi, dragi gledatelji, imamo toliko vremena za odjaviti se i poslušati još hit dana. Doviđenja. Thank you.
oceana.